25 godina nakon genocida u Srebrenici, 25 godina nakon rata, 25 godina nakon viteške obrane domovine. Da se nikada ne ponovi. Izađi na izbore u ime našeg naroda, naših šehida, u ime mezara naših predaka, u ime našeg zajedničkog srca, u ime zavičaja, u ime domovine. Registriraj se, izađi na lokalne izbore u novembru 2020. Ne odustaj od svoje domovine. Bez nje si kao drvo bez korijena. Kao kuća bez temelja. Iskoristi svoje pravo. Ne dopusti da drugi odlučuju u tvoje ime. Registriraj se i glasaj. Ti si taj koji brani, koji čuva. Uradi to zbog majki Srebrenice, zbog majki Prijedora, majki Stoca, zbog majki Višegrada, zbog naše djece i njihove budućnosti. Da se nikada ne ponovi. Pravac Potočan! Izađi na izbore. Ne dopusti da nestanemo. Registriraj se. Izađi na lokalne izbore u novembru 2020.